Dobar dan svima. Evo, hvala na razumijevanju i strpljenju što smo pričekali kolegu sa Nove TV. Prije svega želim vam se zahvaliti na dolasku na ovu preskonferenciju. Lokalni izbori su iza nas. Građani su dali svoj sud. Netko je u ovoj izbornoj utakmici ostvario bolji rezultat, a netko lošiji od očekivanog. IDS je osvojio županiju sa stabilnom većinom u županijskoj skupštini. Osvojili smo 5 gradova i 13 općina, kao što smo pobijedili i u utrci za istarskog župana. U susjednoj Primorsko-goranskoj županiji, kao i gradu Rijeci, pobijedili smo u koaliciji sa SDP-om, PGS-om, HSU-om i HSS-om. IDS uoči svakih izbora pred sebe postavlja visoke ciljeve i činjenica je da su ovi rezultati izbora ispod naših očekivanja i mogućnosti. Nastavno na temu koju potencira moj protukandidat gospodin Ferić, želim jasno i glasno kazati da se radi o pritisku na izborna tijela. Njegova argumentacija temeljena na broju nevažećih listića je čista manipulacija. Istine radi, nevažećih listića bilo je u svim općinama, gradovima i županijama, a u nekim od njih i u većem postotku nego što je to u Istri. Dobar dan. Dakle, da je situacija bila brduška, da je gospodin Ferić imao više 54 glasa, vi manje vi se ne bi žalili, ne bi tražili prebrojavanje listića. Gledajte, na hipotetska pitanja što bi bilo kad bi bilo, pa što bi bilo kad bi bilo, ne bih odgovarao. U svakom slučaju bolje imati plus 54 nego minus 54. Pa definitivno za vas je. Žalbeni rok je zakonska osnova. Zašto mislite da je ulaganje prigovora tijekom žalbenog roka pritisak na izborna tijela kada je to moguće, može se sad požaliti na neke nepravilnosti ako postoji, ne razumijem. Gdje vi vidite tu pritisak i koja vrsta pritiska se radi time što netko želi prebrojati na nekom držanju jednosti među listića? Pa zato što se vrši pritisak na izborna tijela. Mislim da to nije u redu. Pa, upravo kako sam rekao. Dakle, broj nevažećih listića nije argument za ponavljanje izbora. To sam jasno definirao. Dakle, izborna tijela će odraditi svoj posao, zakonski rok postoji, slažem se s vama, ali ukazivati na njih na taj način kako se to čini, prije svega je pritisak, jer kao što vidimo, u drugim sredinama ima puno više nevažećih listića, puno veći postotak nego što je to u Istri. Pa upravo na to, kako bi se poštivala volja birača. Kako bi se poštivala volja birača, jer birači su svoje rekli u nedjelju 30. svibnja i prije toga u prvom izbornom krugu. Ali Robert Fabris, županijsko izborno povjerenstvo im je dozvolio to, znači da ima elemenata, dozvolio im je da ponovno prebroje glasa te... Nevažeće listiće, tako je, tako je. Pa, rok žalbe, 48 sati, jel tako, od zaključenja izbora. Želite li i dalje da nudite vaš mandat na raspolaganje? Ja sam mandat dao na raspolaganje. Da, to znači da i ostavku ste praktički podnijeli? Ja sam dao mandat na raspolaganje, rekao sam još jednom da smo shvatili poruku birača da će stranačka tijela analizirati izbore i na stranačkim tijelima će se donijeti odluke. Ja iza svojih riječi stojim. A šta to znači dati mandat u ovom slučaju na raspolaganje? Pa rekao sam da smo u nekim sredinama prošli dobro, a u nekim ispod očekivanja. Znači ja držim da IDS ima i veću snagu i mogućnosti nego što je izborni rezultat. Stoga je moralno od mene kao predsjednika stranke da svojim tijelima stavim mandat na raspolaganje. Kada će ta tijela o tome raspravljati? Pa ajmo začekati najprije da okončamo ovaj proces izbora. Očekujete li da će predsjedništvo IDS-a ostaviti vas kao čelnog čovjeka? Pa gledajte, u tome će raspravljati tijela. Znači, tijela imaju više članova. Svako ima svoje pravo donijeti odluku i prosuditi. Pustimo to tijelima. Nemamo naprijed govoriti što će biti, kako će biti. Pa da li vi imate dalje ambiciju biti predsjednik stranke? Pa gledajte, to sad nije bitno. U ovom trenutku to stvarno nije bitno.